Glava 18. A Baldad Sušanin odgovori i reče: Kada ćete svršiti razgovor? Orazumite se, pa ćemo onda govoriti. Zašto se misli da smo kao stoka? Zašto smo gadni u vašim očima? Koji rastržeš dušu svoju u jarosti svojoj, hoće li se tebe radi ostaviti zemlja i stijena se premjestiti sa svojega mjesta? Da, vidjelo bezbožnih ugasit će se i iskra ognja njihova neće sijati. Vidjelo će pomrknuti u šatoru njegovu i žižak će se njegov ugasiti u njemu. Silni koraci njegovi stegnut će se i oborit će ga njegova namjera, jer će se uvaliti u zamku nogama svojim i naići će na mrežu. Uhvatit će ga zamka za petu i svladat će ga lupež. Sakriveno mu je pruglo na zemlji i klopka na stazi. Odsvuda će ga strahote strašiti i tjerat će ga u ustopce. Izgladnje će sila njegova i nevolja će biti gotova uzanj. Poješće žile kože njegove, poješće žile njegove prvenac smrti. Iščupat će se iz stana njegova uzdanica njegova i to će ga odvesti k caru strašnom. Nastavat će se u šatoru njegovu, koji neće biti njegov, posuće se sumporom stan njegov. Žile će se njegove posušiti ozdo i ozgo će se sasjeći grane njegove. Spomen će njegov poginuti na zemlji, niti će mu imena biti po ulicama. Odagnat će se iz svjetlosti u mrak i izbacit će se iz svijeta. Ni sina, ni unuka neće mu biti u narodu njegovu, niti kakoga ostatka u stanovima njegovim. Čudit će se danu njegovu koji budu poslije njega, a koji su bili prije, obuzet će ih strah. Taki su stanovi bezakonikovi i tako je mjesto onoga koji ne zna za Boga.